Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Zaharija, otac Ivanov, napuni se Duha Svetoga i stade prorokovati. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj. Podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih od vijeka. Spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze. Iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se svetog saveza svojega. Zakletve kojem se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih. Darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Dragi brate i draga sestra, danas na dan Badnjaka, na dan bliske priprave za Božić, slušamo tu radosnu vijest o dolasku Gospodina na svijet i razlogu njegova dolaska. Ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ići ćeš pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da obasjaš one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upraviš noge naše na put mira. Gospodin želi obasjati svaku tamu koju nosimo u sebi u svom životu. On, mlado sunce s visine, želi pohoditi tvoje i moje srce. Znamo kako u vrijeme ovih blagdana po našim gradovima, po našim mjestima ima mjesta za sve. Znamo kako u našim domovima, u našim kućama radujemo se Božiću, blagdanima, dolaze nam obitelji, zajedno s njima slavimo. Ali važno je da u ovo vrijeme, u ovo sveto vrijeme Božića, ne bude kao nekoć davno onaj problem da ne bijaše mjesta za Boga. Nemojmo dopustiti da u ovo vrijeme Božića, da na današnji dan, sutrašnji dan, u tvom i u mom srcu, dragi brate i draga sestro, ne bude mjesta za Isusa, za mlado sunce s visine, koji dolazi obasjati naše tame, koji dolazi pripraviti naše noge na put mira.